Акашка моя, найлепша на світу, волим твоє, Юде, сваки камен твой. Туча пію я, і сюди лесане. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Na početku smo još jedne panorame Makarske rivijere u kojoj vam donosimo pregled događanja iz proteklih 14 dana. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam za danas pripremili. "21 godina povjerenja kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel, Dubrovačka 35, pronaći ćete bogat asortiman ugostiteljskog sitnog i krupnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. U supermarketu Apfel, Dubrovačka 49, svakodnevno možete kupovati artikle za domaćinstvo, svježe voće i povrće, kao i meso koje zaokružuju ponudu proizvoda iz domaćeg kraja." Nakon što je prije desetak dana u Makarskoj ispričana bajkovita sportska priča, uslijedilo je i veliko slavlje makarskih malonogometaša koje je primio i makarski gradonačelnik. Novo vrijeme Apfel, prvak Hrvatske u sezoni 2017-2018. Laskava titula koja je san pretvorila u javu i upisala se zlatnim slovima u bogatu sportsku povijest grada pod Biokovom. Veliku delegaciju igrača funkcionera, nakon što su se dojmovi slegli, primio je makarski gradonačelnik Jure Brkan sa svojim pomoćnikom Draženom Nemčićem i čestitao im na uspjehu koji su momci u bijelom postigli i iznenadili čitavu sportsku javnost, a pogotovo pomnije pratitelje futsala koji su kao prvaka vidjeli splitskog Tomija ili futsal Dinamo. Osim čestitki i zamjene prigodnih plaketa i poklona, gradonačelnik je obećao još bolju suradnju grada i prvaka Hrvatske koji će u Ligi prvaka nositi ime Novo vrijeme Makarska. To je ideja jer držim da grad mora cijeniti najbolje i najizvrsnije što ima. Danas je to Novo vrijeme, sutra imamo malu Klaru Andrijašević. To su sve velike nade i biti veliki kvalitet ovoga grada, kapital. Ako grad neće ulagati i dati ruke u pomoći ulaganju, ne može ništa ni očekivati. Odmah se, kako sam rekao, sama medijska promocija u slučaju da je grad domaćin, za grad Makarsku znači puno. Vrlo je lako mjerljiva. I ja držim zbog toga da se grad mora sada uključiti u ovaj projekt, znači novog vremena u Evropskoj ligi. Također, normalno, jedna kvalitetna utakmica u Evropskoj ligi, vjerujem da će donijeti rezultati u nacionalnom prvenstvu i da će, kao što sam rekao, Novo vrijeme iduće godine, ako ništa, igra finale. Ovdje ste bili u svojstvu gradonačelnika. Sad šta imate reći u svojstvu vatrenog navijača Novog vremena? Sa ono što sam isto, nadam se da neće biti ozljeda. Vjerujem u njih, pokazali su da znaju, pokazali su da mogu. A ono što kao navijač, stvarno se veselim evropski utakmica. To će biti stvarno predstava za vidjeti. Kapetan Mate Vuković kratko je opisao osjećaj predodlučujuću utakmicu za prvaka Hrvatske. Trema je bila nevjerovatna, da je bilo iskoči iz kože, bilo bi lakše. Ali čim je krenila utakmica, sav stres i nervoza su nestali. Šta očekujete ti momci od nastupa, u stvari po prvi put na Evropskoj futsalskoj? Nadamo se da vas nećemo razočarati. Nakon sina, na red je došao i otac Alfa i Omega kluba Borislav Bočo Vuković. Sigurno, titula prvaka Hrvatske je nešto što je okidač. I ono, za jedan iskorak, kad idete igrati Europu, kad prođete, mnogi nisu vjerovali da ćemo proći granice Makarske rivijere, pa onda kad smo otišli korak dalje, pa neće to biti ni dalje druge lige, ma to će proći, pa je to onda 6 godina prve lige, od toga 5 puta u polufinalu, prvenstvo države, jednom izgubili finale i evo sad, hvala Bogu, posrećilo se da smo to osvojili. Pa zar je moguće da neko ono što se kaže nakon onakve atmosfere, nakon onakvog slavlja, čudesne atmosfere u dvorani i u gradu, petak i nedjelju pa i ponedjeljak i utorak nakon toga, da bi sad rekao da to ne zaslužuje i nešto više. Hvala gradonačelniku, zasigurno ćemo u narednom periodu
naći zajednički jezik, dogovoriti kako i na koji način će novo vrijeme i grad Makarska ruku pod ruku u Europu. Na ovom valu optimizma uvjereni smo kako će Makarski klub u skoroj budućnosti pokazati i odlične partije u Ligi prvaka, nakon čega će na red doći obrana šampionske titule u narednoj sezoni. Nakon Wine Expo, koji se ove godine nije održao u Makarskoj, grad pod Biokovom dobio je festival koji slavi omiljeno piće svih Hrvata. Vješto stilistički smješten u ambijent parka Fra Jure Radića, pivski festival Connection doživio je svoje premijerno izdanje u Makarskoj. U organizaciji turističke zajednice, pivnice Pivac, varionice, Craft Rooma, a uz potporu grada Makarske, prvo izdanje ovog novog festivala dovelo je na osejavu 31 craft pivovaru iz Hrvatske, Švedske, Engleske, Slovenije i Njemačke, koje su makarskoj publici predstavile preko 100 različitih pivskih okusa. Osim craft piva, festival je imao i svoj pripadajući gastronomski kutak u kojem su se pripremali burgeri i ostale jela poslije kojih se žeđ najbolje gasi različitim pivama. Kako ne bi sve ostalo na hrani i piću, trodnevni happening imao je i zanimljiv glazbeni program. Makarski duo Linda Evans, iškariotski, splitski džezer i Black Coffee, slovenski kantautor Zoran Predin samo su neki od glazbenika koji su svojim nastupima upotpunili ovu pivsku manifestaciju. Ove godine smo doista vrlo, vrlo zadovoljni uspjehom prvog festivala Makarska Connection, dakle promocija craft piva uz sjajnu glazbu. Trajao je 3 dana, gosti, naši posjetitelji su bili oduševljeni, više od 100 vrsta piva, zabava u jednom našem novom destinaciji, rekla bi u gradu, a to je naš park Fra Jure Radića, koji se pokazao izvanrednim za taj događaj. I dakle, Makarska craft festival i gourmet, prošlo je, pa rekla bih, jedno 5000 ljudi u ta 3 dana Makarskom baš glede tog festivala. To je jedan iskorak, kao što smo ove godine po prvi put napravili u Makarskoj uskršnji doručak koji se također pokazao izvanrednim. I ono što nas čeka, što mogu najaviti, jest ovdje kod Lukobrana na samoj rivi koncert, odnosno ne koncert, nego baletna predstava Ruskog carskog baleta, Čajkovski, Labuđe jezero, 2500 sjedećih mjesta koje će turistička zajednica preko vaučera poklon našim gostima i našim lokalnom stanovništvu. Gastronomski obol festivalu dala je i udruga Mike, čiji su volonteri u Velikom Mrozinu pripremili ukusni rižoto. More nasmijanih ljudi u vrhunskom ambijentu parka Fra Jure Radića, konačni rezime festivala koji je kroz 3 dana trajanja u konačnici obogatio i turističku ponudu Makarske. Trenutno u Makarska je sjajno krenula sa svojom predsezonom. Imamo u gradu više od 4000 gostiju, 9% više noćenja nego li prošle godine i naravno da smo akcenat stavili na predsezonu i posezonu glede ovih naših turističkih manifestacija koje priređuje turistička zajednica. Vidimo da i da turistička zajednica nije ni zapostavila Kalalargo, neke novine smo primijetili. Pa imali smo jednu akciju dijeljenja cvijeća našim građanima negdje u svibnju mjesecu, pa onda smo u Kalalargi postavili neke pitare sa lijepim cvijećem, našim hortenzijama domaćima. Evo, sad smo, nažalost, crkva dugo nije obnavljala ove svoje grilje koje su zapravo na samom središtu grada. Dakle, ta razglednica Makarska, evo, turistička zajednica je malo donirala da se te grilje ofarbaju, da izgledaju ljepše, jer to nam je doista baš razglednica grada. Uz vrhunske kraft pive, ukusne burgere, izvrsne glazbenike i mnoštvo ljudi, Makarska Connection pivski festival već je u svom prvom izdanju pokazao kako grad pod Biokovom treba ovakve i slične manifestacije kako bi napravio dodatni iskorak u kvaliteti društvenog života i, naravno, turističke ponude. Uz Tour of Croatia, uspon na Biokovo, popularnu biciklijadu, Makarska je ovog tjedna još jednom manifestacijom potvrdila status cikloturističke destinacije. Od 9. do 15. lipnja na dionici od Sarajeva do Plitvičkih jezera, dugoj 600 km, po prvi put se održala humanitarna biciklistička manifestacija pod nazivom Battlefield Bike Ride, koja je okupila preko 100 hrvatskih i kanadskih ratnih veterana. Kanadsko veleposlanstvo u suradnji s Ministarstvom hrvatskih branitelja na ovaj način proslavilo 25 godina diplomatskih odnosa između Hrvatske i Kanade. Na ovoj dugoj biciklističkoj trasi našla se i Makarska, čiji su predstavnici u gradskoj vijećnici primili veliku delegaciju kanadskih i hrvatskih ratnih veterana. Lijepi, u biti počašeni smo da uopće ova ruta prolazi kroz Makarsku.
Držim da je ovo prije svega jedno ljudsko humanitarno djelo. Drago mi je da je kanadsko veleposlanstvo se na ovo odlučilo. Svjesni smo da mi živimo u državi za koju su najzaslužniji naši branitelji. Ovakav jedan događaj koji povezuje njih, hrvatske branitelje kao i kanadske ratne veterane, u jednom mirotvornom sportskom duhu, držim da je dobar za našu državu, za njih osobno, a i za naš grad. Uz veleposlanika Kanade Daniela Maksimjuka, gradonačelnik Jure Brkan ugostio i predstavnika Ministarstva branitelja Nikolu Smolića. Priključili smo se i baš jedan lijep projekt, lijepo se družimo, vezuje nas dakle i sport i to što smo bili u ratu, sudionici rata, dakle djelatne vojne osobe, sad u mirovini, oni u Kanadskoj, oni u Hrvatskoj i tako. Ja sam samo angažiran radi ovog projekta, s obzirom da sam sportaš cijeli život, biciklist, i tako pomogao sam oko logističke organizacije svega toga i sudjelujem u vožnji i stvarno mi je prekrasno. Nakon kratkog prijema i druženja, sudionici ove biciklističke manifestacije, kojom se obilježava prijateljstvo dviju država, sjeli su na bicikle i nastavili vožnju prema zapadu i konačnoj destinaciji Plitvičkim jezerima. U 5 mjesta općine Baška Voda glasači su izabrali predstavnike mjesnih odbora koji će donositi važne lokalne odluke. Tijekom vikenda, točnije u nedjelju, održani su izbori za članove mjesnih odbora u općini Baška Voda. Izborno povjerenstvo nakon provedenog glasanja ustvrdilo je kako su u Baškoj Vodi 4 mjesta dobili predstavnici HDZ-a, dok jedno mjesto pripalo kandidatu s liste SDP-a. U Bastu je 86 birača glasalo jednako kao i u Baškoj Vodi, pa su tako kandidati vladajuće stranke dobili 4 mjesta, dok je SDP dobio jedno. U Promajni je 3 mjesta osvojila kandidacijska lista grupe birača, dok je HDZ osvojio 2 mjesta. U Bratušu je potpunu dominaciju pokazao HDZ, čiji su kandidati osvojili 5 mjesta u mjesnom odboru, a u Krvavici su 2 mjesta u mjesnom odboru zauzeli predstavnici SDP-a, dok su kandidati HDZ-a zasjeli na 3, koja će donositi odluke o svom mjestu. Makarski učenici u protekloj su godini ostvarili sjajne rezultate na različitim školskim natjecanjima. Da se uloženi trud uistinu isplati, pokazat će vam i naš sljedeći prilog. I ove godine grad Makarska, bliženjem kraja školske godine, upriličio je prijem za sve učenike kojima su na državnim i županijskim natjecanjima ostvarili najbolje rezultate. Zbog velikog broja nadarenih učenika i postignutih rezultata, primanje je organizirano u čak 3 termina. Prvi su na red došli učenici iz svih škola koji su osvojili pojedinačne nagrade. Čestitavši im od srca, makarski gradonačelnik svim je nagrađenima uručio priznanja i poklon bonove uz obećanje kako će grad Makarska i dalje vrednovati i cijeniti učenike, njihov trud i postignute rezultate. Mentori i ravnatelji škola također su pohvalili suradnju s gradom, koji na ovaj način potiče mlade učenike na daljnje uspješno školu. Evo, u ime nagrađenih učenika danas grada Makarske srdačno se zahvaljujemo da je grad Makarska uočio naše rezultate i da nas je nagradio, i to će nam biti poticaj za daljnje postizanje odličnih rezultata. Da, jednostavno svako natjecanje me potiče da bude još bolja i jednostavno u tome uspjela. Sigurno da mi znači trenutno sve, jer konkurencija je bila stvarno sjajna i svi smo međusobno prijatelji. Znači, ko obitelj smo, i kada znaš da si pobjedio nekoga koji je tako dobar u tome što radi, to je stvarno nešto posebno. I uspješni sportaši iz srednje škole Frandrije Kačića Miošića i osnovne škole oca Petra Perice dobili su priznanja za ostvarene rezultate na sportskim natjecanjima. Na primanju u gradskoj vijećnici učenike je pozdravio dogradonačelnik Dražen Nemčić, koji je osim priznanja sportaša i njihove mentore nagradio s 2 profesionalne lopte. Male nogometašice iz osnovne škole Stjepana Ivičevića također su u protekloj godini ostvarile zapažene rezultate. Pod trenerskom palicom profesora Gorana Pihlera čak 2 malonogometne ženske ekipe okitile su se medaljama na županijskom natjecanju, što je grad i prepoznao nagradivši ih priznanjima i prigodnim sportskim poklonima. Zahvaljujem svima, zahvaljujem i gradu Makarska što je prepoznao i obilježio na ovakav način ove naše vrijedne učenike. Hvala. Iako su se proteklog tjedna od školskih klupa oprostili osnovnoškolci, dok su maturanti svoje lude norijade održali prije 20 dana, mi smo u našoj emisiji ipak prednost dali mališanima, kojima tek slijedi upis u školu.
Omladinski dom u Baškoj Vodi bio je prepun ponosnih roditelja koji su došli na završnu predstavu izlazne grupe dječjeg vrtića Ježić. U sadržajnom programu mali su Baškovođani pokazali zavidne plesne sposobnosti, dok je čitav program vodila asistentica Kristina Divković. Odgajateljica Indira, Vesna i Elija osmislile su zabavne točke kojim su se polaznici vrtića oprostili od bezbrižnih vrtićkih dana prije upisa u osnovnu školu. Vrhunac večeri bila je dodjela diploma izlaznim predškolcima koji su prikladno odjeveni u toge primili priznanja za uspješan završetak predškolskog obrazovanja. Razloga za veliko slavlje imala je i Baškovoška općinska glazba, koja je postigla povijesni uspjeh. Nakon nedavno osvojenog naslova najboljih na županijskom natjecanju u Solinu, općinska limena glazba Baška Voda zavrijedila je najveće državno priznanje. Na državnom natjecanju održanom u Novom Vinodolskom, Baškovođani su između 21 orkestra Lijepe naše ostvarili pobjedu u D kategoriji koncertnog programa. Proglašenjem državnih prvaka, vrijedni glazbari, predvođeni dirigentom profesorom Ivanom Glibotom Crnim, pobrali su simpatije svojih sumještana koji su ovu laskavu titulu proslavili veselim dočekom. Nakon 21 godine truda, vježbanja i entuzijazma, Baškovoški općinski orkestar dosadašnje djelovanje zaokružio najvećim mogućim priznanjem na razini Hrvatske. I nakon više od dva desetljeća Tučepi su još jednom potvrdile koliko njeguju bogatu dalmatinsko-klapsku baštinu. U sklopu proslave Dana općine, odnosno blagdana Svetog Ante, održan je i 25. susret Klapa u Kašteletu. Braća Tonči i Jure Puharić trubama su označili početak klapskog susreta, nakon čega su im uručeni pokloni za vjernost ovoj tradicionalnoj klapskoj smotri, koju je i ove godine uspješno vodila Snježana Šulenta. Nakon pozdravnih riječi tučepskog načelnika Ante Čobrnića u atriju hotela Kaštelet, festival je započeo nastupom domaće klape Fioret. Bogatim glazbenim programom različite klape iz pjesme u pjesmu još su jednom potvrdile svu ljepotu višeglasnog sazvučja. Osim klapskih pjevača i pjevačica, na ovogodišnjem festivalu gostovala je i pjevačka diva Zorica Konđa, čija je izvedba izazvala oduševljenje sviju koji su se našli među zidovima Kašteleta. Nakon izvrsnih nastupa poznatih klapa, kulmina večeri uslijedila je završnim nastupom svih sudionika, čime je tradicionalno završen susret klapa koji promiče dalmatinsku kulturnu baštinu. Osim klapskog susreta u Kašteletu, proslava Svetog Ante održala se i među zidovima konobe Kus Njega i na Tučepskoj rivi. Iako je kulturna sezona u najpoznatijoj tučepskoj konobi odavno završena, domaćin Damir Tomić otvorio je svoja vrata kako bi proslava tučepskog zaštitnika dobila i kulturni predznak. Jedrilice Žarka Čovića na zidovima konobe dio su bogatog opusa slikara koji je dosljedno okrenut morskim temama. Prigodnim klapskim nastupom Klape Marina započeo je službeni program u kojem se svojim gostima riječima dobrodošlice obratio Damir Tomić. Biranim riječima o glavnom gostu kao izložbi jedra govorio je Igor Brešan, dok je slikar Žarko Čović odlučio da slike punih jedara same ispričaju njegovu priču. Nakon kulturnog druženja u konobi Kus Njega, velika proslava Svetog Ante nastavljena je u Tučepskoj lučici, gdje je brojne tučepljane i njihove goste do kasnih sati zabavljao popularni Giuliano. U organizaciji folklornog ansambla Tempet, Makarska i ove godine bila domaćin dvodnevnog etnofestivala. Nakon što su vremenske neprilike prošle godine otkazale drugi dio etnofestivala, ovogodišnje izdanje bilo je lišeno neizvjesnosti, pa je tako nakon dvorane Arte festival nastavljen na spomeniku revolucije. Nastupima kopita i krijesa na glavici, koja je imala i zanimljivu vizualnu formu, nastavljeno je 10. jubilarno izdanje Makarskog etnofestivala, koji u svom drugom danu rasplesao nekoliko stotina posjetitelja. Predstavnici dalmatinskog otočkog roka publiku su zagrijali za zvijezdu večeri Mojmira Novakovića i Krijes, koji svojim sljedećim povratkom na glavicu posjetiteljima donese nešto novo i inspirativno. Poučeni lanjskim iskustvima, organizatori su ove godine pripremili i backup plan u slučaju kiše. Međutim, vrijeme se smilovalo i omogućilo održavanje dvosatnog happeninga, kojim je obilježeno 10. izdanje popularnog Makarskog festivala.
Uz veliki broj jedrilica i manjih brodova koji svakodnevno dovode goste, Makarska je po prvi put u svojoj povijesti bila domaćin ogromnom prekooceanskom kruzeru. Neobičan prizor bliženja ogromnog kruzera Svetom Petru i Osejavi zaokupio je pažnju svih ljudi koji se nalaze u gradu pod Biokovom. Naime, po prvi put Makarska je bila mjesto privezivanja ovako velikog broda u kojem ljudi žive u apartmanima i putuju svijetom. Radi se o privatnom kruzeru The World, koji je poseban po tome da su njegovi putnici ujedno i vlasnici. The World je porinut 2002. godine i od tada je uplovio više od 1200 svjetskih luka. Oko 200 putnika i 250 članova posade iz sigurne udaljenosti akvatorija s manjim su brodovima čak dva dana stizali do kopna kako bi mogli uživati u prirodnim ljepotama ne samo grada Makarske, već čitave bliže regije. Pa ja mislim da je to sjajno za Makarsku. Prvi put kruzer u povijesti Makarske. Makarska je stavljena na plan putovanja kao destinacija koja je vrijedna posjeta, koja je zanimljiva turistima, pogotovo što je taj kruzer u predsezoni došao sa samo 300 bogatih Amerikanaca, Australaca koji posjeduju zapravo taj brod, i onda im je bilo zanimljivo od Cetine do Biokova, do Međugorja. Dakle, Makarska je smještena na jednoj poziciji koja se uklapa u njihova putovanja i dobar znak za Makarsku, samo se možemo svi zajedno veseliti. Iako je ovo prvi put da se ovakav golemi brod priveza u relativno plitkim vodama ispred Makarske, od predstavnika lučke uprave saznali smo kako boravak kruzera ne izaziva nikakvu štetu. Vrijedno je spomenuti kako je ovaj The World specifičan po tom što putnici, odnosno vlasnici, sami biraju mjesto koje žele posjetiti. Ovom laskavom posjetom Makarska je još jednom pokazala koliko prirodne ljepote, kulturne baštine, zabave i gastronomske ponude može ponuditi svojim gostima. Uoči današnje utakmice protiv Argentine prošetali smo našim gradom i napravili malu anketu o tome kakva su očekivanja naših sugrađana vezana za današnju utakmicu, a i za cijelo svjetsko prvenstvo. 1-0 Hrvatska. 1-1 čovjek. 1-2. Kako? 1-2. Pa ja mislim da bi mogli Argentinci lako nas dobiti, jer nemamo obrane. Hrvatska je pobjedila Argentinu. Pa mislim da imamo velike šanse, zato što oni ovise isključivo o Mesiju, imaju dobre napadače, a ono ispod centra, znači obrana i zadnji obrana i vezni red, i nisu baš nešto za pohvali se. Mislim da je, ako nam krila budu na nivou Perišić i Mali Rebić, da im možemo jako velik nered napraviti. Očekujemo pobjedu, a šta drugo ćemo čekati? Ono najgore smo pribrodili, razumiš, on i jal među našima je, razumiš, isplasni, a sad se snage kar grupiraju, i a šta je drugo? Najvjerovatnije popušiti. Jer ja se nadam da će Manđo, zabiti dva komada. Hrvatska će pobjediti 1-0 ili 2. Prvo ćemo u grupu i ništa drugo. U Makarskoj dvorani proteklog tjedna igran je trodnevni odbojkaški turnir Pozdrav ljetu 2018. na kojem je nastupilo 13 ženskih odbojkaških ekipa iz čak 4 države. U jakoj konkurenciji igračica od 14 godina iz Slovenije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Hrvatske, nakon razigravanja po skupinama, u finalu su se našle mlade Livnjakinje iz Troglava i Crnogorke iz Galeba. Finalni meč ujedno je bio i najkraći na turniru, pa su tako djevojke iz susjedne Bosne i Hercegovine nakon samo 40 minuta ostvarile laku pobjedu i zasluženo uzele pobjednički pehar. Nagrade najboljim pojedincima i ekipama uručio je makarski dogradonačelnik Dražen Nemčić, a vrijedno je spomenuti kako trenerica domaćeg kluba Danila Vujčić nikako ne može biti zadovoljna osvojenim 13. mjestom. Baš mi je drago to vidjeti, zato što u ovoj našoj Hrvatskoj, nažalost, predugo je vladalo sivilo, nedostatak entuzijazma, tako da nam je potreban taj optimizam. I drago mi je da vidim konačno vjeru i u očima ljudi, vjeru u bolje sutra, i da možemo promijeniti stvari, da nije točno da Hrvatska neće biti bogata zemlja, već upravo suprotno, da imamo sve potencijale da budemo među najrazvijenijim, najbogatijim državama u svijetu. Hvala lijepo. Hvala. Bravo, draga. Hvala. Hvala.
Zato s ovom pjesmom za ljubav te molim, iskreno ti kažem i ja te silno volim.